Završeni su građevinski radovi na prvom javnom obdaništu u istočnom Sarajevu. Gradnja je započeta prošle godine donacijom predsjednika Milorada Dodika. Ostatak novca obezbijedila je opština. Dječja graja trebalo bi da ispuni ovo obdanište u septembru. Ispoštovani su svi dogovoreni uslovi i rokovi sa izvođačem radova. Rezultat je moderno zdanje u kojem će moći boraviti 100 djece. Ostalo je još klimatizacija i ventilacija da se privede kraju. Vanjsko uređenje i to je komplet građevinski radovi su završeni na objektu. Nakon građevinskih radova slijedi unutrašnje i spoljno uređenje. Za namještaj i učila, pored budžetskih, nastojaće se obezbijediti i donatorska sredstva, dok je za uređenje dvorišta novac obećao predsjednik Srpske. Prije nekoliko dana raspisao tender za vanjsko uređenje obdaništa koje podrazumijeva parking mjesta za roditelje, ogradu oko samog obdaništa, sadržaje unutar parka, unutar obdaništa i mislim, tokom juna ćemo raspisati tender za opremanje samog obdaništa kako bi se u ljetnim mjesecima opredijelili za pravni oblik organizovanja obdaništa i sa septembrom izvančno otvorili ovo obdanište. Obdanište je izgrađeno u neposrednoj blizini gradskog parka Gavrilo Princip, zoni namijenjenoj za rekreaciju i odmor. Nezaobilazno je mjesto stanovnika istočnog Novog Sarajeva. Ovo mi je drago što se ovako izradilo i brzo i lijepo za djecu našu. To je fantastično. Sviđa mi se zato što imam prostora za oni koji voze biciklo. Ovo je posebno lijepo za malu djecu koja dođu ovdje da se igraju. U sportsko-rekreativnom kompleksu predstoji još novina. Tu će biti neke sitnice poput Wi-Fi zone, poput sprava street workoutu za vježbanje. Sprave u samom parku Gavrilo Princip ćemo dodatno obezbijediti sa gumenom podlogom. Nakon završetka obdaništa i prvog dijela sportsko-rekreativnog centra, uslijedit će završetak uređenja i njegovog drugog dijela, gdje se nalaze sportska dvorana i gradski trg.